Grad Split održao je konferenciju za medije povodom završetka druge faze uvođenja inteligentnih transportnih sustava na funkcionalnom prometnom području grada Splita. Na konferenciji su sudjelovali gradonačelnik Ivica Puljak, predsjednica Ericssona Nikole Tesle, Gordana Kovačević i predsjednik uprave King ICT-a Plamenko Barišić, koji su predstavili dosadašnji napredak projekta. Recimo, naravno, mi sad svi znamo intuitivno kada se događaju određeni problemi u prometu kod nas. Naprimjer, organizira se utakmica Hajduk, Dinamo, i Hajduk je prvak, naravno, i sad očekuje Dinamo koga želi smijeniti s prvog mjesta. Tada će ekipa u centru za upravljanje prometom rekonfigurirati jednim klikom semafore da se prilagode tom očekivanom prometu. Da neke semafore pusti da su protočniji, neke da blokira da su manje protočni, i na takav način upravlja prometom. Biće drugačiji režim rada semafora navečer u 3 sata ujutro, ili recimo u 3 ili 4 sata popodne pojedinim dijelovima grada u kojima se ulazi i izlazi iz grada. Kad se dogodi neki problem, recimo da postoji neki problem da hitnim službama treba omogućiti da s mjesta A dođe do mjesta B najbrže, tada će sustav automatski otvoriti sve semafore i s mjesta A do mjesta B će biti svi zeleni semafori otvoreni cijelo vrijeme dok prolazi hitna pomoć. I takve stvari, i postojat će paneli informativni i aplikacija koja će upućivati građane kada im kaže, isto slično što sad imate na Google Mapsu, da kažete da od točke A do točke B je najbolje doći ovim putem zato što je tamo zakrčeno, ovdje je slobodno i tako dalje i tako dalje. A u budućnosti će se promet i prilagođavati automatski tome. Za sada će operateri to raditi u sustavu. Jednog dana u budućnosti, kada sustav zaživi, kada on bude mjerio, on će mjeriti količinu automobila. On će znati svako na autobusu u budućnosti koliko ima putnika u autobusima. U budućnosti ćemo znati čak i kretanje pješaka, da se cijeli promet u gradu Splitu može tome adaptirati. I tako ćemo mi smanjivati gužve u prometu. Istaknuli su kako će inteligentni transportni sustavi značajno doprinijeti većoj prometnoj efikasnosti, smanjenju zagušenja te poboljšanju kvalitete života građana i posjetitelja Splita. Ovom prilikom isto tako želim reći da u sklopu ovog značajnog projekta, koji će uvoliko pozitivno utjecati na povećanje prometne efikasnosti, na povećanje sigurnosti, na pozitivni utjecaj na održivost i okoliš, ali isto tako i na smanjenje prometnih zagušenja. Zajedno sa tvrtkom King ICT uspostavljamo softversko platformsko rješenje koje će služiti za kontrolu i nadzor prometa. Iz uprave King ICT-a poručuju kako je glavni fokus projekta poboljšanje prometa i života građana. Ono što je bitno naglasiti da se ovaj projekt je povezan također i sa prometnim sustavom, znači sa sustavom javnog prijevoza, tako da ćemo integrirajući ta dva sustava imati izravan utjecaj također i na optimizaciju i povećanje učinkovitosti i javnog prijevoza grada Splita, što je iznimno bitno za podizanje kvalitete života u ovom gradu. Završetkom druge faze projekta Split se približava cilju postizanja modernijeg i efikasnijeg prometnog sustava. Implementacija inteligentnih transportnih sustava donijeće smanjenje zagušenja i poboljšanje kvalitete života u gradu, što su potvrdili ključni sudionici projekta na konferenciji. Ovaj projekt predstavlja važan korak ka održivom razvoju i podizanju prometne efikasnosti u Splitu.